juniori Aurelije prvaci su Hrvatske. U reprizi dvoboja grupe B, ali ovoga puta u finalu završnice prvenstva Hrvatske, snage su ponovno odmjerili Aurelija i zagrebački Dinamo. Nakon regularnog dijela još jednom bez pobjednika, 2-2, nakon produžetaka 4-4. Pristupilo se izvođenju udaraca sa 6 metara u kojem su igrači Kristijana Šoštara bili sretniji i spretniji, te na kraju slavili 8-6. Zabijali su Filip Josipović, Marko Pest Mundvajl, Romeo Sušac i Marko Pajić, a veliki obol naslovu juniorskog prvaka Hrvatske dao je Miron Kobašević, vratar Aurelije, koji je zaustavio 2 udarca igrača Dinama. U grupnoj fazi, podsjetimo, osim remija sa Dinamom, Aurelija je slavila protiv heroja iz Vodica i Puljana, da bi u polufinalu poraz 7-3 potpisao splitski Universitas. Prvo ime zagrebačkog turnira bio je Romeo Sušac, najbolji igrač, ali i strijelac završnice. 12 pogodaka, od toga čak 5 u polufinalu i još 2 u finalu. Upravni odbor Hrvatskog rukometnog saveza donio je cijeli niz važnih odluka kojima je, kako ističu, cilj olakšati i osigurati privođenje kraju svih natjecanja. Najvažnija odluka upravnog odbora je ona o zastoju natjecanja u paket 24 Premier ligi, prvoj Hrvatskoj rukometnoj ligi za žene, 2 prve muške lige i 3 druge ženske lige do sredine svibnja. Procjena čelnih ljudi Hrvatskog rukometnog saveza je da bi se do tada sve igračice i igrače, stručne stožare, odnosno sve one koji sudjeluju u natjecanju, moglo procijepiti. Upravni odbor jasno je naznačio da će se prvenstva u svim spomenutim ligama završiti, a u skladu s tom odlukom napravljen je detaljan plan igranja svih liga od kojih bi najkasnije završila paket 24 Premier liga. Počela bi s natjecanjem susretima četvrtfinala Kupa 19. svibnja, a završila 26. odnosno 27. lipnja susretima Kupa.